Pozdrav još jedan put i dobrodošli u peti dio projekta Bankovni račun. Do sad smo razvili strukturu koja se sastoji od broja računa, stanja računa i godišnje kamatne stope po računu, a u ovom video zapisu pokazat ćemo kako kreirati polje od pet objekata tipa bankovni račun. Nakon toga unos svih polja za svaki bankovni račun prema istim pravilima kao i u četvrtom dijelu projekta, uz dodatak da svi brojevi računa moraju biti različiti, odnosno svaki od brojeva računa treba biti jedinstven. Nakon unosa svih objekata, prikazati podatke za svih pet računa, ispisati ukupno stanje svih pet računa i njihovu prosječnu vrijednost. Nakon prikaza ove statistike, tražiti od korisnika unos broja računa, te za taj račun prikazati podatke. Ako račun ne postoji, ispisati odgovarajuću poruku, ali nastaviti tražiti unos dok se ne unese postojeća vrijednost broja računa. Prošli put smo stali s četvrtim dijelom i onim dodatkom četvrtom dijelu. Dakle, unos nekakvih brojeva prvog i drugog računa koji su bili deklarirani na ovaj način, a u novom dijelu dakle trebamo polje od pet objekata. Pa na sličan način kao i u projektu razlomak, bankovni račun R od veličina. Ovdje imam novu pomoćnu varijablu koja je tipa bool. To do sad nismo koristili u ovom projektu, ali evo prilika je da se pokaže i taj tip varijable. Dakle, bool varijabla, odnosno logička varijabla, može biti ili true ili false. U petlji radimo sljedeće. Dakle, opet se vrtimo u petlji do broja 5, dakle 5 puta, i tražimo unos broja računa u jednoj do while petlji koja je malo modificirana u odnosu na prošli put. Dakle, kad smo tražili unos broja računa, provjeravali smo da li je manji od 1000 ili veći od 9999. Ako je to bio slučaj, onda smo se vraćali u petlji i tražili novi ispravni unos broja računa. To je i dalje zadržano, međutim treba dodati onu funkcionalnost da svaki od računa treba biti jedinstven. Iz tog razloga nam je potrebna ova varijabla logička računi jednaki. Tražimo od korisnika da unese broj i plus prvog računa, to će biti dakle brojevi od 1 do 5, cin rod točka broj računa. I ovdje dakle u petlji postavimo da su računi, varijablu računi jednaki na lažnu vrijednost, false. I sad, provjeravamo da li je neki račun isti kao prethodni. Da bi to mogli, treba biti unesen minimalno jedan račun, pa provjeravamo to za slučaj ako je i veći od nula, dakle jedan i više. Dalje imamo unutarnju petlju, for petlju sa nekakvim novim brojačem, u kojem se provjerava da li je bilo koji od ovih idućih brojeva računa koje ćemo provjeravati jednak nekom od već unesenih. Dakle, ta petlja ide j je 0 do i minus 1. Dakle, j manji ili jednako i minus 1. Prema tome, ovaj trenutni nekakav unos, dakle koji je r od i točka broj računa, treba provjeriti sa r od i minus 1, r od i minus 2 i tako dalje, zadnji je r od 0. To je ovaj, kreće j od 0, pa sve dok ne dođe do i minus 1. U slučaju da se pokaže da su ti brojevi računa jednaki, ispis, dakle, poruke broj računa nije jedinstven, i računi jednaki jednako true. Dakle, postavi se inače se to zove takozvana zastavica ili flag varijabla, postavi se na vrijednost istina i onda, dakle, kad ovo završi, dolazimo do dijela gdje se provjerava da li se treba ponovo vratiti na početak i tu uz onaj uvjet koji smo imali od prije, broj računa manji od 1000 ili veći od 9999, samo dodajemo dodatni uvjet ako su računi bili jednaki. Prema tome vraćamo se u tom slučaju natrag i tražimo od korisnika da unese
novi broj računa koji i dalje mora biti četveroznamenkast, ali i različit od svih do sad unesenih. I na taj način smo se osigurali da su svi računi uneseni jedinstveni. Nakon toga idu dva dijela koja su ista kao i prošli put, dakle u četvrtom dijelu projekta, stanje i kamatna stopa. Dakle, tu ne smije biti negativno i veće od 760 tisuća što se tiče stanja, a kamatna stopa je od 0 do 0,12. Dakle, taj dio je nepromijenjen i ovdje završava ova for petlja gdje unosimo podatke za svih pet računa. Nakon što smo sve ovo napravili, dodaje se sigurnosna znamenka brojevima računa, opet u petlji i na ovom tu mjestu ponavlja se ona naredba samo pet puta. Zašto je to trebalo napraviti izvan ove for petlje? Pa u slučaju da smo odmah ovaj dio dodali ovdje, onda ne bi mogli raditi usporedbu između unesenih brojeva računa koji su četveroznamenkasti, dakle nije moguće unijeti peteroznamenkasti broj računa jer je to ograničeno s ovim drugim uvjetima da je broj četveroznamenkasti, jel tako? Prema tome, najprije unesemo četveroznamenkaste, sve brojeve računa koji moraju biti različiti i tek nakon toga ide ovaj dio s dodavanjem sigurnosne znamenke. Nakon toga ispis podataka o računima, to je bio ovaj, zapravo prva točka, prikaže podatke za svih pet računa. Pa idemo ispisati sve te podatke, broj računa, stanje i kamatna stopa. Dakle, ovo je uzeto isto iz četvrtog dijela projekta sa onim dodatkom. Iz ovog tu dijela, s tim da je malo još, recimo da je malo modificiran za ovaj dio, a ovo ćemo kasnije iskoristiti za ispis kad se bude računala kamatna stopa i to će biti opet u šestom dijelu projekta prebačeno u funkciju. No dobro, dakle ovdje neću puno objašnjavati jer je ovo skoro pa copy-pastano. Izračun ukupnog stanja. Ovdje imamo double ukupno stanje i nula nekakve pomoćne varijable. Ukupno stanje se postavlja na nulu zato jer se u opet for petlji to ukupno stanje jednostavno uvećava za iznos stanja računa svakog pojedinog objekta. Dakle, zato se zavrtimo u petlji i plus jednako, dakle, pribrajamo ovo tu. Nakon što petlja završi, u varijabli ukupno stanje je zbroj stanja svih računa. Ovdje je deklarirano i prosječno stanje, a prosječno stanje je, dakle, ukupno kroz veličina onog polja. Ispis prikladne poruke za ukupno i prosječno stanje. Nakon toga ide dio zadatka gdje treba tražiti od korisnika da unese broj računa i za taj broj računa onda treba ispisati njegove podatke ukoliko taj račun postoji. Dakle, broj računa i opet jedna pomoćna varijabla, logička, bool pronađen. Dakle, nekakva zastavica ili flag varijabla. Tražimo od korisnika unos punog broja računa, dakle sad je on peteroznamenkast nakon unosa sigurnosne znamenke broj računa. I opet pronađen postavljamo na false, zavrtimo se u petlji i uspoređujemo da li je trenutni broj računa jednak ovom traženom. Ukoliko jest, dakle ovu flag varijablu postavimo na true i ispišemo podatke o tom računu. Ako smo pronašli u jednom koraku, ako smo odmah na početku pronašli taj broj računa, znamo da daljim traženjem nećemo naći isti takav, jer smo se prethodno osigurali da su brojevi računa jedinstveni. Sa naredbom break onda iskačemo iz ove for petlje i ne moramo dalje tražiti. A što ako se ne pronađe broj računa? Onda će ova petlja zapravo završiti. Pronađen će ostati na false i
Ovo će značiti dakle da broj računa, odnosno taj račun nije pronađen i vraćat ćemo se natrag na početak dok god dok se god ne unese nekakav broj računa koji zaista postoji. Ono što tu još nedostaje prema zadatku je ispis odgovarajuće poruke, pa bi onda tu trebalo napisati još dodatnu poruku da taj račun nije pronađen. To ostavljam vama da ispunite za vježbu, pronađite mjesto gdje bi bilo prikladno ispisati tu poruku, a da se ne ispisuje svaki put pri prolazu kroz ove tu petlje. To bi bilo od zadatka sve, dakle ovi su zadaci današnji bili kratki, jednostavni, testiranje, dakle broj prvog računa 1, 2, 3, 4, stanje stoka, stopa 0,1 recimo, 2, 3, 4, 5, 200, 0,1, i sad ću unijeti neki broj koji već postoji, recimo 1, 2, 3, 4. I opet me traži unos jer nije jedinstven. Idući je bio 2, 3, 4, 5. Opet dakle nije ispravan i konačno unijet ću neki koji nismo do sad unijeli. I evo, to su uneseni brojevi računa. Imamo lijep ispis jer smo koristili onu naredbu set width i fixed precision, dva decimalna mjesta kod stanja računa. Ukupno stanje smo unijeli 3500, prosječno 300 i sad ovdje pretražujem dakle, neke od ovih računa. Ako unesem nešto što ne postoji, opet me traži unos broja računa bez one poruke koju ćete vi dodati. I ajmo vidjeti recimo da ovaj zadnji uneseni 87883. Dakle, stanje računa je 500, a kamatna stopa 0,06. Dakle, dohvatio sam podatke o unesenom broju računa iz polja. Toliko za ovotjedne projekte. Hvala na gledanju.